Dobrodošli u naš sljedeći video. U ovom videu bit će riječ o meditaciji. Čuli ste, sigurno sam i pročitali brojne savjete o tome kako je dobro meditirati. No budite s tim oprezni. Dobro je meditirati ako znate kako i ako ste to do sada već radili. Naime, ako sada samo počnete meditirati slušajući popularne savjete, može se desiti da previše obraćate pažnju na senzacije koje se javljaju u vašem tijelu. To vas može dovesti čak do panike i do većeg straha nego u kojem se trenutno nalazite, jer opažajući trenutno situaciju koja se događa u našem tijelu nije dobra. Naime, svi smo pod velikim stresom, naše tijelo se bori protiv njega. Tijelo reagira tako da šalje brojni niz impulsa ili ojačava ili pojačava otkucaje srca, ubrzava vam disanje, steže vam mišiće, sve ono što zovemo klasičnom stresnom reakcijom, to se trenutno događa kod vas. Kada biste samo osluškivali što se događa u tijelu i što se događa u vašoj glavi, možete imati dojam kao da ćete sići s uma. No, kako ipak iskoristiti ono što je dobro u meditaciji, a bez da nam izazove još veću dozu panike, poslušajmo i pokušajmo napraviti zajedno. Naime, cilj meditacije je da vas učini prisutnim u trenutku. Što je jako dobro, jer kada ste prisutni u trenutku sa svojim mislima, sa svojim osjetilima, vi zapravo nećete osjećati nikakve osjećaje osim osjećaja mira. Osjećaj mira i blagostanja je sigurno nešto što nam sada može dobro doći, makar na nekoliko minuta, nekoliko puta u danu. Pa hajde da vidimo kako možemo to postići. Mindfulness meditacija kaže da trebamo osluškivati i primati informacije koje nam dolaze u naše tijelo od naših osjetila. Dakle, fokus neće biti na ono što se događa unutar našeg tijela, nego na ono što se događa izvan našeg tijela. Ono što možemo popipati, ono što možemo osjetiti, njušiti, vidjeti, čuti. Dakle, jednostavan način mindfulness meditacije bio bi da stanete kraj svog prozora i gledate van, gledate na cestu. Pokušate biti fokusirani samo na jednu stvar kao što je lampa, koš za smeće ili automobili koji prolaze. Kada god vam fokus ili pažnja pobjegnu na neko drugo mjesto, vi ga probajte vratiti na ono prvo što ste odabrali. Još ljepše mjesto za gledati je sigurno nebo. Ako se nađe koji oblak na nebu, neka to bude vaš fokus meditacije i probajte ostati prisutni u trenutku. Promatrajte samo ono što vidite i usmjerite se samo na to. Drugi način meditiranja je možda čak i zanimljiviji, bolji, definitivno bolji za vašu probavu, za vaše zdravlje i za vašu prehranu općenito. Radi se o mindful jedenju. Tako je, radi se o meditaciji koja se događa dok jedemo. Evo primjerice, ja ispred sebe imam jednu prekrasnu jabuku. Ja tu jabuku mogu pojesti tako da gledam seriju na televiziji i da zapravo ne budem ni svjesna kojeg je ta jabuka bila okusa, kakvog je mirisa bila, kako je izgledala i tako dalje. I najčešće je to upravo način kako jedemo naše obroke. Nismo prisutni u trenutku, utrpamo hranu u usta i zapravo se bavimo s nekim drugim stvarima. Najčešće scrollamo po mobitelu, što inače je samo narušavalo vaš fokus, ali danas može narušiti i vaše emotivno stanje. Internet je prepun vijesti, pazite koje čitate, kada čitajte, svakako čitajte samo 2 puta u danu vijesti, ali ono što možete sad promijeniti je da odaberete jedan obrok u danu kojeg možete pojesti na malo drugačiji način. Uzmimo opet za primjer ovu jabuku. Ova jabuka je prekrasna, jel tako? Izgleda kao jabuka iz Snjeguljice. Vjerujem da je prirodna, ali vjerujem i da vam može pomoći. Ako svoju pažnju i svoje misli usmjerim na to, da malo promatram kako ova jabuka izgleda, provrtim je sa svih strana, pokušam vidjeti da li se njena boja možda mijenja na nekim dijelovima ili je ona ujednačena. Ja ću svoje misli usmjeriti samo na ovu jabuku. I trudit ću se da to ostane tako, barem sljedećih nekoliko minuta. Svaki put kada vidim da moje misli bježe na neku drugu stvar, na drugu situaciju, ja ću zapravo probati vratiti na to što vidim. Nakon toga probat ću onjušiti jabuku. Da vidim ima li ta jabuka neki specifičan miris koji me možda i vraća u djetinjstvo, ali neću otići u djetinjstvo, nego ću ostati prisutna u trenutku. Nakon toga ću zagristi jabuku, žvakat ću jabuku, razmišljat ću o tome kakvog je okusa, da li se taj